Cilj vježbe je da prikažemo djelovanje praćenja vatrogasnih vozila, korištenje različitih tipova dronova, korištenje praćenja vozila preko satelitske komunikacije. Ono što je cilj svega ovog projekta je unapređenje sustava prijenosa signala putem informatike. Ukratko, to bi bilo o projektu. Poštovani vatrogasci, evo ovo je bjelodani primjer opravdanih ulaganja županije u centar Šapjane, centar vježbe u sustavu vatrogastva. I ono što je važno upravo da je tema vježbe komunikacija. Komunikacija je u vatrogastvu i znači zapovjednom lancu najvažnija. Imali smo primjer pogotovo u Ledolomu kad su pali sustavi komunikacije i tada smo pojačali zapravo sve vrste komunikacije našoj vatrogasnoj zajednici i ovdje u Šapjanama je istureni zapovjedni centar u slučaju da se dogodi nešto sa rijekom, ne do Bog. So Silvanus project is here that we can help to rebuild the technologies and how to fight with wildfires, definitely. We have here 3 phases. The first phase is about detection of the fire. The second is how to extinguish it. And the third part is how to rebuild the land after the fire. So now we are here 2 partners from the Silvanus project, Trimon and Rini. The Trimon is responsible with the robots, how you saw it. And Rini is for meshing the communication, all information you can put in the control room. Yeah, this robot, it's totally electric robot. It can work also in the wildfires and also in the industrial fires. It could work more than 6 to 8 hours in the field. You need only one firefighter which can operate it. We have their cameras, thermal cameras, water cannon. We have also winch, so when is somebody in danger, we can pull him out. And definitely we'll have locators from Gina there, and we can monitoring firefighters and robots how they move. So that means the commander could have the whole situation in one map and can coordinate it. Dobro, evo lijepi pozdrav svima, poštovani župani, načelniče općine. Evo, poštovani sudionici projekta Silvanus, jako sam zadovoljan i sretan da smo ovdje danas u Šapjanama na centru izvrsnosti vatrogastva, jer ovo prije par godina je bila šuma, znači samo angažmanom i županije i vatrogasne zajednice županije došli smo do ovoga što danas imamo. I sam projekt Silvanus je vrijedan 168.000 eura u koji participira Republika Hrvatska. Ono što mogu reći da upravo ovim projektom ćemo razmijeniti iskustva, tehnologije, razmijeniti rad na različitim tehnologijama koje se mogu upotrebljavati u različitim situacijama na terenu. Dakle, ovdje imamo danas, ja bih rekao, cijeli svijet je danas ovdje, znači veliki broj zemalja je uključen u ovaj projekat i mi ćemo danas naravno vidjeti i ono što je bitno jeste upravljanje tim tehnologijama, imati jedan backup prostor ovdje, dakle ovdje se radi radovi povezivanja sa rijekom, dakle gdje ćemo uvijek moći izmijeniti jedan mjesto zapovjedno, da li je u Rijeci, da li je ovdje, uvijek imamo nešto što je rezervno i dakle ono što je bitno, vidjet ćemo danas i upotrebu novih tehnologija i ono što je najbitnije, ljude koji upravljaju tim tehnologijama i razvoj, a mi kao Hrvatska vatrogasna zajednica i Hrvatsko vatrogastvo pratimo razvoj tehnologije, naravno i ulažemo u njih. A ono što je najbitnije ipak su ljudi koji upravljaju time, no danas će se uključiti i jedan kanader, dakle spoj tehnike, novih tehnologija i ljudi, vidjet ćemo nešto najbolje danas što imamo u Hrvatskoj. Tako da će biti simulacija jednog šumskog požara gdje sam rekao da ćemo vidjeti upotrebu novih tehnologija i znači onih tehnologija koje ima, kako bi rekli mi vatrogasci, najviše vjerujemo to su ljudi, to su naše zračne snage, zemaljske snage, ali i suradnja sa lokalnom samoupravom i područnom samoupravom. Dakle, Republika Hrvatska, vidimo u zadnje vrijeme imamo povećan broj požara, povećan broj požarenih površina, ali imamo i onaj trend smanjenja intervencije i rada vatrogastva na intervencijama, dakle onaj interval od dojave požara do gašenja požara se smanje upravo ulaganjem preventivom i suradnjom svih subjekata. Dakle, Državni hidrometeorološki zavod, snage na terenu, svakodnevna suradnja, ne ono sad smo mi napravili prognozu, nego svakodnevno procjenjujemo, donosimo odluke i radimo. Na taj način i suradnja svih subjekata, a posebno jedinica lokalne područne samouprave koja je vrlo bitna. Sjetimo se prije 10 godina, mi smo imali 20 dokumenata godišnje izrađenih planova, priprema, preventivnih radnji. Danas imamo preko 400, smo već do sada dobili. Dakle, rad, ozbiljnost, promjena klime, sve ono što se događa, povećala je svijest u Republici Hrvatskoj i zapravo svima nam je cilj povećanje broja turista, održivost sezone, dugotrajna turistička sezona i sigurnost kako naših građana, tako i svih turista koji dođu u Republiku Hrvatsku. Dakle, i ova sama vježba je
usmjerena na način da se smanji i preventivno djeluje, ulaže u sigurnost naših građana. Dakle, danas imamo prikaz djelovanja vatrogasnih snaga, koordiniranog djelovanja vatrogasnih snaga u skladu s našim planom aktivnosti i primjene plana podizanja snaga u slučaju razvoja i širenja požara. Dva smo sektora zamislili za ovu vježbu. Prvi sektor je sektor koji je prikazao širenje požara kroz gustu šumu s velikom količinom lako zapaljive tvari, velikom količinom trave koja je na ovoj strmini omogućila brzo širenje požara. Važno za vatrogasce je svakako rana dojava požara i tom ranom dojavom požara omogućeno je da čim prije pošaljemo i snage i počnu djelovati. Testirali smo danas uzbunjivanje snaga iz drugog, odnosno trećeg stupnja djelovanja. U prvom stupnju djelovanja djeluju uvijek lokalne snage. U ovom slučaju u Šapjanama to je dobrovoljno vatrogasno društvo Šapjane sa svojim odjeljenjem iz Muna, ali s obzirom na razvoj požara zatražili su odmah pomoć drugih snaga, što je javna vatrogasna postrojba Opatija potpuno razumjela. Zapovjednik javne vatrogasne postrojbe naredio uzbunjivanje i podizanje drugog stupnja angažiranja snaga, to znači sve snage s područja Liburnije se podižu i angažiraju na gašenje ovog požara, a istovremeno treći stupanj okolna dobrovoljna vatrogasna društva, dakle Klana i Škalnica, se stavljaju u pripravnost. Dolaskom na samo mjesto požarišta testirali smo koordinaciju svih snaga i upućivanje na požara, stavljanje na raspolaganje zapovjedniku sektora. Pretpostavljeni događaj je jasno iznjedrio potrebu angažiranja dodatnih snaga i to zračnih snaga, te je uz suglasnost glavnog vatrogasnog zapovjednika, zapovjednik požarišta, u ovom slučaju zapovjednik javne vatrogasne postrojbe, angažirao korištenje i zrakoplova. Zrakoplov je djelovao na ovom terenu na način da je u suradnji sa zapovjednikom javne postrojbe, koji je ujedno i zapovjednik ove cijele akcije gašenja požara, djelovao je na samo požarište i koordiniranom akcijom zemaljskih snaga i zračnih snaga širenje požara je zaustavljeno. U drugom dijelu vježbe, to je drugi sektor koji imamo, mi ćemo testirati mogućnost naših snaga za primjenu suvremene tehnologije robotskih sustava koji će nam demonstrirati mogućnost njihovog korištenja u slučajevima kad nije preporučljivo vatrogasnu tehniku niti vatrogasce izlagati prevelikom riziku, te će slovački mali tank i naš tank civilne zaštite Republike Hrvatske u ovom slučaju djelovati i pokazati njihove mogućnosti gašenja požara. Mi na ovoj vježbi u okviru projekta Silvanus koristimo i prednosti suvremene komunikacijske tehnologije, gdje se pomoću dronova, to je ovo što je s moje strane ovdje, gdje se pomoću dronova i ove komunikacijske tehnologije signal sa samog terena, bilo od drona koji ima termokameru, koji ima meteo podatke, šalje prema ovoj našoj kontrolnoj točki koja zaprima sve te informacije, objedinjuje ih i putem jednog komunikatora koji je ovdje iza mene u ovom koferu, taj signal šalje na glavni server projekta Silvanus koji se nalazi u Nikoziji i u Cipru. U ovom trenutku svi partneri projekta Silvanus, 40 i nešto njih, ima puni pristup informacijama koje dolaze iz Šapjana i malo prije smo telefonskom vezom razgovarali s Ciprom, gdje su nam potvrdili da su primili sve podatke, da su primili i sliku kanadera koji je nadletio ovdje, kao i informacije o temperaturi koja se na mjestu požarišta razvija. Evo, to je ukratko ono što je ova današnja vježba pilot projekta Silvanus pokazala. Dakle, iskoristili smo priliku testirati naše planove aktivnosti za predstojeću sezonu, ali isto tako naše sposobnosti primanja i mogućnosti primjene nove suvremene tehnologije koje evo u ovom trenutku u razvitku, ali koji ćemo vjerojatno u vrlo kratko vrijeme moći i u punoj mjeri primijeniti ovdje u Opatiji na području Liburnije, odnosno cijele Hrvatske.